Sljedeća tačka dnevnog reda je izvještaj o rješavanju upravnih stvari u upravnom postupku za 2023. godinu. Ja otvaram raspravu. Ima li ovlašteni predlagač potrebu za uvodnim izlaganjem? Nema. Dajem riječ vijećnicima. Ko se javlja za riječ? Konstatujem da nema prijavljenih učesnika u raspravi, zatvaram raspravu. Stavljam na izjašnjavanje zaključak o usvajanju izvještaja o rješavanju upravnih stvari u upravnom postupku za 2023. godinu. Molim da se izjasnite. Konstatujem da je izvještaj o rješavanju upravnih stvari u upravnom postupku za 2023. godinu donesen jednoglasno sa 20 glasova.